Javna tribina pod nazivom Stupovi hrvatskog društva i suvremene prijetnje okupila je brojne posjetitelje koje je na ovu opasnost u društvenim zbivanjima upozorio profesor Tonči Matulić, dekan Bogoslovno-katoličkog fakulteta u Zagrebu. U interakciji sa posjetiteljima došlo se do zanimljivih zaključaka o uzrocima nedaća koje su u posljednjih godina zahvatile našu zemlju. Jedna od njih zasigurno je i kriza nacionalnog identiteta. Doista živimo u vremenima brzih promjena. I da kako da onda stare spone, stare veze, stare kopće, nazovimo ih tako metaforički, više ne mogu izdržati, onda dolazi do pucanja. Do pucanja ono što zovemo tradicijskih vrijednosti, povijesnih vrijednosti, bunimo se, u jezik nam nahrupljuju nove sintagme, novi izrazi, novi idiomi stranih jezika. Mi smo na vjetrometini globalizacije. A upravo globalizacija je, kako se moglo čuti, jedan od razloga zašto je društvo postalo polarizirano. Dok se dio nacionalnog korpusa opredjeljuje za povijesnu bazu i značenje bliže i dalje hrvatske povijesti, veliki je broj onih kojima iste te vrijednosti i nisu baš na prvom mjestu. Profesor Matulić današnju je Hrvatsku metaforički usporedio sa razbijenom vazom koju valja što prije zalijepiti. U tom našem njegovanju drža ljubavi kao da nam je ispala iz ruku, kao da se razbila. Evo, ja sam samo rekao to. Ima tu i velikih komada, ali ima dijelova koji su totalno otišli u prašinu i valja puno strpljivosti, puno nježnosti, puno hrabrosti, puno marljivosti, da ih mi ljepilom marljivosti, poštenja, ljepilom predanja, ljepilom odricanja, žrtve, ljepilom pravednosti, ljepilom zauzimanja za zajedničko dobro, ponovno tu vazu koja je lijepa naša domovina Hrvatska napravimo. O potrebi i značenju ovakvih događanja govorili su i čelni ljudi lokalne zajednice, ali i izaslanik predsjednice Republike Ante Deur. Tribinu je u sklopu aktivnosti koje već nekoliko godina provodi organizirala Udruga veterana i dragovoljaca Domovinskog rata Otrovi. Ovo je ipak veliki događaj i to je trebalo posložiti jako puno elemenata da bi to danas kao takvo funkcioniralo. A krunu na sve to dali su ljudi koji su bili, znači od civila, od veterana, od predstavnika medija. Tu se dodao onaj emotivni dio, ona snaga našeg hrvatskog bića koja je pobjedila i koja ruši sve pred sobom silom dobra. A dobrom se pokazala i prilika da kroz ovakva događanja braniteljska populacija još jednom pokaže kako ne zaslužuju mjesto na marginama hrvatskog društva, nego da žele biti koristan čimbenik i svojim svjedočanstvima pridonijeti homogenosti naroda za kojeg su se borili.